Svega ovoga su se danas prisjetili pripadnici 4. gardijske brigade kada su se okupili u svojoj vojarni Dračevac pokraj Splita i obavili svečanu smotru svog iznimno uspješnog ratnog djelovanja što je prije 3 godine započelo u Kruševu pokraj Obrovca. I gardisti, i gosti, i uzvanici su se najprije sjetili poginulih hrvatskih junaka, služivši za njih svečanu svetu misu zadušnicu. O njima je nadahnuto i s golemim poštovanjem govorio i zapovjednik glavnog stožera hrvatske vojske, general zbora Janko Bobetko. Oni su ispisali jednu životnu parolu koja u Hrvatskoj bi morala biti dominirajuća. Dali su sve Hrvatskoj i ništa nisu od nje tražili. I mi živi. Ako želimo ostati, a morali bi, dosudnji toga dijela što su učinili, moramo u našem radu polaviti od toga da je Hrvatska u situaciji takvoj da svi joj moramo davati i to svakog dana i nemamo pravo uzimati ništa što nam nije dato i dozvoljeno. Govoreći opsežno o ratnom putu 4. brigade, general Bobetko osvježio je pojedinosti njenih pothvata u borbi s četnicima, koje je ova postrojba odbacila od doline Neretve, nemilosrdno ih tukla na Dubrovačkom bojištu sve do Prevlake, iako su momci pod Bobetkovim zapovjedništvom bili brojčano 4 puta slabiji. Velike zasluge ima 4. brigada i u operaciji Maslenica, kada smo, rekao je Bobetko, mogli doći do Knina da smo imali privolu svjetskih faktora. Osvrćući se na sadašnje i skorašnje zadatke hrvatske vojske, koja je uveliko pridonijela da se hrvatska država i njena politika cijeni u svijetu. Bobetko je rekao i ovo. Hrvatska vojska je izrasla, organizirana i moramo sada poduzeti sve da se apsolutno u svakom momentu, ako to povijesno bude tako odlučeno i ako se takva politička odluka donese, možemo samo reći Hrvatska vojska je pripremljena za izvršenje povijesnih obaveza koje od nje traži povijest, budućnost i zavjet mrtvih naših suboraca. Da vrati svaki pedalj hrvatskog teritorija, da omogući da se ljudi vrate na svoja ognjišta i da Hrvatska diše mirno. Najistaknutijim pripadnicima 4. brigade dodijeljena su priznanja i nagrade. General Bobetko o 4. brigadi rekao je i ovo. Rekao sam da je 4. brigada najorganizovanija i najelitnija jedinica Hrvatske vojske.